i učinaka već za 2021. bi bila da bi provedba nacionalnog plana oporavka i otpornosti trebala za 0,3% povećati BDP u ovoj godini sa predviđenih 4,9 na 5,2. U idućoj godini rast očekujemo sa 5,2% na 6,6, dakle 1,4% na boda više. Tako je slično i u godinama koje slijede. Dakle, važni su ti makroekonomski efekti. Govorio sam na sjednici vlade o nekim konkretnim učincima koji se očekuju od obnovljivih izvora energije, pa do ulaganja u vodno gospodarstvo, bolju pokrivenost širokopojasnom, dakle infrastrukturom, znači bolji pristup za građane i gospodarstvo za internet, smanjivanje neriješenih predmeta, veći na sudovima, veće uključenje djece u predškolski odgoj i obrazovanje, stvaranje uvjeta za nova radna mjesta, želimo zaposlenost od 70%, a to je sve na tragu programa vlade da se kroz ovaj mandat stvori na bazi onoga što smo napravili u prvom mandatu najmanje 100.000 novih radnih mjesta. Dokument da eventualno upute kritike, komentare, možda neko bude zadovoljan, pa da o tome i govorimo u sljedećim danima. Ideja je da kao i druge zemlje, Europska komisija da svoju suglasnost i da kasnije se nastavi procedura su potvrditi, a to je da vijeće odobri naš plan, te da predujam koji se očekuje da bude u iznosu od 6,7 milijardi kuna tijekom jeseni dođe u Hrvatsku. Evo, to je prilike glavni okvir, dokument će biti na webu tijekom sljedećih pola sata, sat i nakon toga će cijela javnost imati uvid. I da ćemo na kraju ostati bez tih 47 milijardi i što bi po vama bio uspjeh na kraju? Koliko novca? Uspjeh je sve. Budući da mi na svakoj sjednici vlade imamo i izvješća o apsorpciji sredstava i višegodišnjeg financijskog okvira, evo i danas je o tome govorila ministrica Tramišak, dobro je to usporedbo, važno je da o tome nešto kažemo. Dakle, ova aktualna financijska perspektiva, u kojoj je Hrvatska 2014. do 2020. novci se troše po onom kriteriju N+3 u biti do kraja 2023. Mi smo do sada u mandatu naše vlade, sjećam se listopada 2016. zatekli 9% ugovorenih sredstava. Mi smo sada došli u fazu preko ugovorenosti, dakle nad ugovorenosti, mi smo na 116%, što znači da ne samo da smo ugovorili sve što je potrebno, nego smo krenuli sa isplatama, sa verifikacijama tih sredstava i Hrvatska je sada prešla više od 50% isplaćenih sredstava iz prošle financijske perspektive, u višem stupnju usuglašenosti, ali sada ga šaljemo na finalno usuglašavanje sa Europskom komisijom. Dakle, ja očekujem da će tu biti određena promjena u ovom dokumentu i stoga smo se dali tih nekoliko tjedana konzultacija koje su pred nama. Vodimo se načelom, bitnija je kvaliteta nego brzina. Međutim, želim zaista konstatirati, jer vidjet ćete kad pročitate taj dokument, da je ovdje uložen jedan ogroman trud brojnih ljudi koji su nastojali da zaista filtriraju i naprave dobre i reforme i projekte koji se mogu, koji su u takvoj fazi da su spremni da se realiziraju u kratkom roku. Dakle, vidjet ćemo kojima je tvrtkama riječ. Vidjet ćete sve. Da, to sam htio pitati osim Rimca i ovo je bilo i neka akademija, ima li još kakav veliki projekt prilagodnje? Pa vidjet ćete, ovo, ja vam mogu tu nabrojati nekoliko zanimljivih projekata, imamo rekonstrukciju pruge Dugo Selo-Novska, imamo modernizaciju pruge od Štajer-Knin-Split, imamo modernizaciju zračne luke Zadar, imamo elektronički sustav naplate cestarina, imamo širokopojasni pristup internetu, imate nekoliko velikih investicija u zdravstvenu bolničku infrastrukturu, Fran Mihaljević, Varaždin, Sestre Milosrdnice, KBC Zagreb, KBC Split, Merkur, dakle, distributivni centri, čitav niz velikih natječaja na koji će moći se prijaviti različiti zainteresirani, a ono što je najvažnije i najbitnije, ovim ispravljamo jednu nepravdu koja je definitivno postojala kao svojevrsna praznina pri planiranju ove finansijske perspektive koje je za nas, a to je investicija u školstvo.